Ja sam, za razliku od ovaj, profesora Botice, pročelnica na Osijeku od 11. mjeseca. Imala sam sreću što to nisam bila prve tri godine, tako da sam u Bolonji sudjelovala onoliko koliko mi je trebalo za moj vlastiti predmet i nisam se previše time opterećivala, osim naravno u realizaciji u kojoj sam bila beskrajno nesretna. Od 11. mjeseca morala sam nažalost preuzeti ovu dužnost, velim nažalost toga što smo mi ove godine krenuli u takozvanu drugu fazu, tu posebe lijepe fraze tipa akcijskog plana, strategija sveučilišta i tako, niz takvih snažnih fraza. Što to znači zapravo u našem slučaju? Naime, kod nas je pod hitno donesen novi pravilnik o ocjenjivanju kojim je trebalo prilagoditi naravno nove programe. Drugi problem koji smo mi imali, naime, mi smo u preddiplomskom studiju, dakle naša situacija je kao i u Zagrebu, mi imamo i jednopredmetni i dvopredmetni studij, preddiplomski, isto tako i diplomski, s tim da još dodatno u diplomskom studiju imamo dva modula, opći modul i nastavnički modul. U preddiplomskom studiju mi smo imali u dvopredmetnim, dakle preddiplomskima smo imali A i B kombinacije. Naravno, to se vrlo brzo vidjelo da je to jako, jako loše, pa smo ove godine odlučili to malo promijeniti, pa smo krenuli na AA kombinaciju. To je značilo sad sve ovo što imamo do sad prilagoditi, osim toga činjenici da, ja se moram ipak podsjetiti, zaprosti, ja sam to sve radila, ali to se sve jako brzo zaboravlja, ja vam garantiram u roku jedan dana sve zaboravite podatke. Dakle, morao se ECTS bodovi iz prijašnjih 16, kako je? U dvopredmetnom. Da, u dvopredmetnom, dakle to A, B promijenim u 15 plus 15. Dakle, broj udio obaveznih predmeta morao se raspodijeliti u odnosu, dakle obaveznih je trebalo biti 60% u odnosu 40 izbornih. Sljedeća stvar, morala se hitno smanjiti broj sati nastave. U dvopredmetnim studijima čak do 20% i morali smo zbog preopterećenosti studenata smanjiti broj ispita. Dakle, niz kolegija je morao biti bez ispita.